u kojoj mjeri će nova ljevica uspjeti zadržati tu važnu povezanost s organizacijama civilnog društva, u kojoj mjeri će uspjeti da zastupanje vrijednosti i ideja ostane ispred pragmatičnih zahtjeva koje nameće dnevna politika. Nema druge metode nego da se to nastoji učiniti sa iskustvom koje imamo. U pismu podrške koje nam je uputio naš prijatelj i od svih bar znan Inoslav Bešker, među ostalim kaže da moramo pridobiti za ove stvari mlade. Ako to ne uspijete, kao što kaže Ino, džabe ste krečili.